Dobar dan svima. Evo, malo po malo, kako naslov i govori, naziru se obrisi naše budućnosti. Jučer sam pročitao dva članka koje ću vam ostaviti u opisu videa, a o kojima bih htio reći nekoliko riječi. Jedan se odnosi na to da je u Italiji uvedena nevidljivi neprijatelj free linija Roma-Milano. I naravno, prije odlaska, ulaska u vlak, vi ćete morati pokazati test ne stariji od 48 sati. Svi koji su kupili kartu i budu testirani imaju pozitivan test, vratit će im se novac. Talijanske željeznice pišu da će uskoro nakon ove linije to isto napraviti na svim ostalim linijama. Pa tako kako smo krenuli, prvo su bile granice, pa su onda bili avioni, sad će biti željeznice, pomalo vidimo da isto tako uvijek je ta brojka test 48 sati, to je trening ljudi da se ljudi naviknu na te radnje. Za škole, za poslove, za kretanje iz točke A u točku B. Znači, po pojedinim državama sve se to pomalo u određenim sektorima gospodarstva uvodi svakim danom sve više i više. Nakon što će to biti test, kada broj bockanih pređe preko 50%, onda će to najprije biti potvrda o bockanju i test, a kada dođu do 2/3 stanovništva, vjerojatno će taj test otići u povijest i onda će biti samo potvrda o bockanju, koja će vrijediti između 6 i 12 mjeseci. Naime, drugi članak se odnosi na to da nakon nekoliko premijera i šefovi proizvođača bocki najavljuju dobockivanje. Kažu da će vrlo vjerojatno nakon 6 do 12 mjeseci se morati updateati ove primljene bocke. A ne staju na tome, nego kažu da će to postati redovito. I opet ne staju na tome, nego kažu da ćemo u budućnosti morati zbog novih sojeva u zagradi, uz ovu medijsku mašineriju, oni mogu izmisliti na stotine i na tisuće novih sojeva svakih par tjedana, svakih par mjeseci, kad god im se prohti. I svi ti novi sojevi, odnosno ne svi, ali ajmo reći velika većina tih sojeva, će zahtijevati update-anje bocki. Zar vi nakon ovog svega još uvijek mislite da će ovo sve proći i da će ovo stati? Pa naravno da neće. Sve ovo služi, ne bi li ne se utiralo samo jednu jedinu točku, koja se zove, kroz jedna jedina vrata, koja se zove digitalni zatvor. Oni još imaju vremena 3-4 godine dok ne završe po cijelom svijetu 5G mrežu. I baš sam prije neki dan također pročitao da 2025. godine u EU počinje raditi kvantno računalo. Šta to znači? Znači da će se od 2025. godine sa završetkom 5G mreže i startanjem kvantnog računala početi obrađivati ogromna količina podataka. Ne moramo baš biti previše pametni da shvatimo koji će to biti podaci. I da shvatimo da je 2025. godine sredina ovog projekta i da shvatimo šta smo napravili do 2025. godine, napravili smo. Vjerojatno to poslije neće biti moguće, nego će morati tražiti svaki svoje mjesto pod suncem,
kako bi mogli eskivirati ili živjeti s minimalnom štetom u tom novo normalnom svijetu koji za nas spremaju. Na svakom od nas je odluka. Jedna jednostavna. Da li želite živjeti u takvoj budućnosti ili ne želite živjeti? Ako želite živjeti, jednostavno nećete raditi apsolutno ništa. Ako ne želite živjeti, onda ćete svakodnevno, koliko god je to moguće, informirati sve ljude moguće, znane i neznane, na sve moguće načine, jer, opet ću po stoti put ponoviti, ljudi su u strahu od vlastite smrtnosti koja im je nametnuta preko medija. Ljudi nisu informirani jer medijski kanali nisu za njih dostupni, oni mainstream, a ove druge mali broj ljudi traži samostalno i kopa po informacijama. Jednostavno, ako ne želite živjeti u takvoj budućnosti svaki dan, bez obzira na bilo šta, vi morate informirati ljude da se taj lanac informiranja proširi i da te informacije dođu do što je većeg mogućeg broja ljudi. I to je to, jednostavno. Sva moć je u našim rukama, u njihovim rukama je moć koju im dajemo mi. Svake sekunde, svakoga trena, svake minute mi tu moć možemo uzeti sebi i usmjeriti je tamo gdje želimo. Ako želite živjeti u digitalnom zatvoru, ne činite ništa. Ukoliko ne želite, činite apsolutno sve što je u vašoj moći. Toliko od mene za danas. Lijepo vas se pozdravljam. Čujemo se, vidimo se. Bog.